Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dobar dan, dragi slušatelji. Sjede nam još jedne Vijesti Plus običnog radija. A danas nam je gošća Lucija Zubac, izvršna direktorica Centra za tehničku kulturu Mostar, s kojim ćemo razgovarati o besplatnoj školi programiranja u Mostaru. Pa dobar vam dan, gospođe Zubac, i dobrodošli na običan radio. Dobar dan i pozdrav svim slušateljima običnog radija. Evo, kao što smo i rekli, povod vašem današnjem gostovanju je besplatna škola programiranja u Mostaru. Pa možete li za početak razgovora slušatelje uputiti o čemu se tu zapravo radi i kako ste došli na tu ideju? U Centru za tehničku kulturu Mostar tijekom čitave godine odvija se nastava za učenike osnovnih i srednjih škola, studente i sve koje zanima praktična tehnika. Kroz 20 kreativnih STEM radionica centra godišnje se educira preko 300 djece, a ove godine u suradnji sa BIT Alijansom, odnosno udruženjem 58 najvećih IT firmi u Bosni i Hercegovini, Centar za tehničku kulturu Mostar organizira besplatnu školu programiranja Kader Dođo. Kader Dođo je naime globalni pokret osnovan u Irskoj koji prepoznaje važnost razumijevanja programskih jezika u suvremenom svijetu te ukazuje da djeci i mladima širom svijeta ne bi trebala biti uskraćena prilika da nauče vještine programiranja. A kada se održava škola i tko sve može sudjelovati? Škola se održava 4 tjedna tijekom kolovoza u prostorijama Centra za tehničku kulturu Mostar, odnosno od 6. do 31.8. a sudjelovati mogu svi mladi ljudi od 13 do 17 godina s područja cijele Hercegovine, jer je upravo cilj ovakvog pokreta poticanje mladih ljudi na tehnološku pismenost koju zahtjeva moderno doba. Predznanje iz oblasti programiranja nije uvjet za prijavu i posebno ohrabrujemo učenike koji do sada nisu imali iskustva sa programiranjem da se prijave. Da, naravno, treba krenuti, onaj tko nema iskustva treba dobiti svoju šansu. A evo, rekli ste da 6. kolovoza počinje mala škola, pa vjerujem da su u tijeku prijave, pa kako se zainteresirani mogu prijaviti? Prijava za sudjelovanje na Kader Dođo školi programiranja može se poslati popunjavanjem online obrasca koji se nalazi na web stranici centra www.ctk.ba i na web stranici BIT Alijanse, također i na našim društvenim mrežama. A ukoliko netko ne može pronaći obrazac, slobodno neka se kontaktira Centar za tehničku kulturu Mostar putem maila ctk.mostar@gmail.com ili putem društvenih mreža, a mi ćemo ga uputiti u dalju prijavu. A rok za prijave je 1.8.2019. ili do popunjenja kapaciteta. A tko su predavači i što sve pružate sudionicima? Tijekom interaktivnih nastavnih sati polaznici će se upoznati sa osnovnim konceptima programiranja u programskom jeziku Python, pri čemu će biti obrađene teme kao što su uvod u programiranje, varijable i interakcije sa korisnicima, naredbe granjanja, petlje i funkcije, a polaznici će biti mentorirani od strane mentora Centra za tehničku kulturu Mostar, koji su nastavnici na radionici Pythona u centru kroz cijelu školsku godinu. I za kraj našeg razgovora možda neka poruka slušateljima i još jednom za kraj, najbolje bi bilo da pozovete kako se to zainteresirani mogu prijaviti. U realnosti modernog doba podrazumijeva se poznavanje programa i načina rada tehnoloških uređaja koji svakim danom doživljavaju svoju sve veću funkcionalnost koja olakšava život ukoliko ju znamo ispravno koristiti. Zbog toga je organiziranje ovakvog pokreta, a i temeljna misija Centra za tehničku kulturu Mostar već punih 10 godina put od velikog značaja za mlade buduće stručnjake na ovom području. Centar za tehničku kulturu Mostar i BIT Alijansa još jednom pozivaju sve zainteresirane mlade ljude od 13 do 17 godina da se prijave na besplatnu školu programiranja koja će biti realizirana u 8. mjesecu 2019. godine u prostorijama Centra za tehničku kulturu Mostar na adresi Kneza Višeslava 73 od preko puta Orke. Zainteresirani se mogu prijaviti putem online obrasca na web stranicama BIT Alijanse i Centra za tehničku kulturu Mostar www.ctk.ba ili nam se javiti mailom ctk.mostar@gmail.com. Prijave traju do 1.8. do popunjenja kapaciteta.
Gospođe Zubac, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za Običan radio. Želimo vam sve najbolje u vašem budućem radu, a evo i da ova besplatna škola programiranja u Mostaru postane i tradicija. Hvala vama i srdečan pozdrav. Dragi slušatelji, u današnjim vijestima plus gošće je bila gospođa Lucija Zubac, izvršna direktorica Centra za tehničku kulturu Mostar, s kojom smo razgovarali o besplatnoj školi programiranja u Mostaru. Vi naravno ostanite i dalje uz Običan radio, slijede kratke reklame, zatim najbolja domaća glazba.